Ti si plesala? Ja sam plesala niz godina, također vide javnog nastupa, ali isto nekako ne mogu to baš usporediti sa, sa govorništvom. Mm -hmm. uh, šta je ovdje tako kompliciranije? <laughs> Zašto se ljudi toliko boje javnog nastupa? Pa zašto, ne znam, tebe. evo, Šta da, te, da ne nekako sam se uvijek pribojavala tog govorenja, čini mi se, tako da. Je to zbog toga što te je strah ono što će ljudi misliti da možeš pogriješiti i tako da? Pa vjerojatno strago, strah od pogreške, mm -hmm. da. da e dobro, i sada onda kroz rad na sebi i kroz ove treninge, koliko se pripremaš sada i da li ti je sada lakše jednostavno? Kako, kako sada sa tremom se nosiš? Pa treme uvijek ima, ali u mom slučaju bitna je dobra, mislim, bitno se pripremiti koliko god dobro mogu, jer onda na taj način nekako tu tremu držim pod kontrolom. Uh -huh. Tako da kod mene je stvarno dobra priprema. Znači priprema, ključ. priprema Tako u, je, da... u samom smislu, da bilo si nekoliko puta i na individualnom. Da li radiš nekakve vježbe disanja, da li se sjetiš onoga što smo radili? Pa sjetim se, disanje mi svakako pomaže da se malo smirim i da, da se skoncentriram.